te teze je vjerojatno bio proizveden činjenicom da sam vrlo jasno, i ponovit ću još jednom, ponavljam i poručujem svom dragom imenjaku. Sad je vrijeme da radi posao. Dakle, posao je voditi grad Zagreb, omogućiti uslugu građanima grada Zagreba. Kako? Putem zagrebačkog holdinga. Dakle, najlakše je se vezati i leći negdje na cestu i protestirati. Ta faza je prošla. Sad je došla faza vođenja grada Zagreba, najvećeg grada, glavnog grada Republike Hrvatske. Dakle, gospodin Prija, koji je bio tamo direktor, prije svega nije član HNS-a. Bitno. Zapravo nebitno. On je netko koji je postavljen i vodio gradsku plinaru opskrbu. U jednom trenutku Zagrebački holding i gradsku plinaru kao dio Zagrebačkog holdinga preuzela je nova gradska vlast. Šef Zagrebačkog holdinga, istina Bog na nekoliko mjeseci, postao je gospodin Vuković. Je li točno? Dakle, on, kao onaj koji upravlja društvima pod Zagrebačkim holdingom, je mogao od 15.6. nabaviti plin kad god je htio. Ta nabavka plina koštala bi 3,5 do 4 puta jeftinije nego što košta danas. Gospodin Tomašević je imenovao gospodina Vukovića šefom Zagrebačkog holdinga, kao što je nakon toga imenovao i nasljednike. Ti ljudi obavljaju svoj posao. Kako? Eto tako da sada dolaze računi koji su 3 do 4 puta skuplji poduzetnicima koji imaju ugovore na neku drugu cijenu. To se ne smije događati. Ko treba preuzeti odgovornost za to? Gospodin gradonačelnik i njegov tim koji vode Zagrebački holding. Neka sad iznađu novac, kupe plin i poštuju ugovore prema poduzetnicima u gradu Zagrebu. Vrlo je jednostavna priča. Dakle, sad se radi posao, nekad prije smo radili cirkus. Kako bi dobili izbore? Sad su ti izbori dobiveni. Kad dobijete izbore, onda vodite sustav nad kojim imate ingerenciju. Vrlo jednostavno. A jedno pitanje.